Uvažene kolegice i kolege zastupnici, ja ću pokušat nas vratit u sadašnjost pogledom u budućnost. Turistička sezona je počela, po zadnjim izvješćima najviše gostiju boravi u Poreču, Rovinju, Medulinu, po svim pokazateljima Istra opet trebala imati najveći udio prometa roba i usluga od turizma ove godine u Hrvatskoj. Županijski stožer Istarske županije odlično radi svoj posao, ljudi u Istri su veoma odgovorni, poštuju mjere za razliku od nekih drugih dijelova zemlje. Imamo već 3 dana za redom odlične brojke, odnosno nema novo zaraženih i nadamo se da će tako biti. Dakle, sve ide kako treba ili barem bi trebalo ići. Ali ne, zbog prakse ECDC sustava, European Center for Disease Prevention and Control, da se epidemiološka situacija u Hrvatskoj temelji na statističkim regijama druge razine, NUTS 2, sukladno kojoj se Republika Hrvatska sastoji od 4 statističke regije, Istarska županija je odlukom Vlade Republike Slovenije dovedena u nepovoljan položaj. Jer za razliku od njemačkog instituta Robert Koch, koji epidemiološku sliku u Hrvatskoj prati po županijama i koji je kao relevantna njemačka institucija za statistiku i preporuke vezane uz COVID-19, Istarskoj županiji dodijelio status takozvane zelene regije već prije 3,5 tjedna, ECDC sustav donosi izvješća za 4 statističke regije u Hrvatskoj, među kojima je i Jadranska Hrvatska sa svim svojim primorskim županijama od Istarske do Dubrovačko-neretvanske županije. Na temelju toga je Vlada Republike Slovenije, gledajući u cjelini čitavu Jadransku Hrvatsku kao narančastu zonu, donijela novu mjeru prema kojoj svi građani pri povratku iz Jadranske Hrvatske, dakle i iz Istre, ukoliko nemaju potvrdu o cijepljenju, moraju imati negativni antigenski test na COVID-19. Time su Istarska, ali i Primorsko-goranska županija, koja je također takozvana zelena županija, neopravdano i nepravedno kažnjene zbog pojedinih ostalih primorskih županija, čija je epidemiološka slika znatno lošija. Građani Istre od samog početka pandemije odgovorno i strpljivo poštuju epidemiološka pravila i nepravedno je da se Istra sada na ovaj način kažnjava. I zbog toga je pred nekoliko dana istarski župan gospodin Miletić uputio otvoreno pismo premijeru gospodinu Plenkoviću da bez odgode zatraži od odgovornih tijela Europske unije da se epidemiološka slika za Hrvatsku u ECDC sustavu temelji na epidemiološkom stanju svake županije ponaosob, a ne kao dosad na temelju podjele Hrvatske na 4 statističke regije. Koliko god možda ovo bude čudno zvučalo, ali kolegice i kolege, ovdje se zapravo radi o zaštiti nacionalnih interesa. Jer u državi u kojoj već desetljećima modus operandi pozajmljivanje novca na svjetskom tržištu kapitala nekad s manjim, nekad s višim kamatama i u kojoj je zadnjim rebalansom neki dan proračun planirani manjak 17,1 milijardu kuna, stvaranje svih preduvjeta za najbolju moguću turističku sezonu u ovom trenutku, a time posredno i punjenje proračuna Republike Hrvatske, je nacionalni interes. Nije potrebno dodatno naglašavati koliki prihod od istarskog turizma u velikoj mjeri doprinosi punjenju tog istog proračuna i spašavanju teške gospodarske situacije u zemlji. Istra se, ako niste vidjeli ovih dana, pojavila je na naslovnicama čak 6 austrijskih magazina u tjedan dana, što govori dovoljno o tome koliko je atraktivna destinacija. Hrvatska je na dobrom glasu, to se ne smije prokockati. Jer znate, osim što se u Istri građani odgovorno odnose prema pandemiji, odgovorno se odnose i prema punjenju državnog proračuna. Izdaju se fiskalizirani računi, plaća se porez na dodanu vrijednost, porez na potrošnju, na dohodak itd. Ukratko, spašava se hrvatsko gospodarstvo. Zato i s ove govornice pozivam Vladu da se još jače angažira kako bi se ovaj problem riješio, da zaštiti hrvatske nacionalne interese i da se spasi ovogodišnja turistička sezona. Hvala.